Poštovanje, deco, evo mene ponovo, da se družimo sa matematikom koja je vrlo bitna u životu i interesantna pogotovo za primjena u praksi. Nastavljamo sa našom temom obrtna tijela, valjak i za danas pripremio sam nastavnu jedinicu površina valjka. Od prošli čas, znači, vidjeli smo njegova mreža. Nadam se da ste završili zadani zadatak i da sada upravo taj zadatak koji ste odradili, da se podsjetimo, znači da u pitanju, da bismo izračunali površinu valjka, potrebno je da prvo njegova mreža napravimo, evo, na primjer, ovaj valjak i posećemo po jednu izvodnicu njegovu kako bismo taj valjak postavili u ravni i što smo vidjeli, znači sastoji se od omotača i dvije podudarne baze gdje nam je u omotaču ovaj pravougaonik i sada, znači, ono što ste odradili da napravite mrežu valjka, upravo tema što nam je danas, da izračunamo koliko kartona smo potrošili ili ćemo potrošiti ako pravimo. Znači, mreža valjka sastoji se od dvije baze koje su podudarne i od omotača koji predstavlja, znači, pravougaonik. Evo, to su, znači, dvije podudarne baze, dva kruga, omotač, pravougaonik sa svojim stranicama i površina valjka, znači, jednostavno jeste dve baze plus omotač N u ovaj slučaj. I sada, pošto nam su baze krugovi, a mi znamo da je površina kruga jednaka kvadratu njegovog poluprječnika i broja pi, omotač jeste pravougaonik, čije su mu stranice, jedna stranica je, znači, obim osnove kruga, baze i puta visina, znači to znamo kao pravougaonik A puta B. Obim nam je, znači, 2rπ puta h i time smo da uredimo ovu formulu, pošto najverovatnije sećate se da ova formula smo koristili i za površinu prizme, da i ona također ima dvije osnove, gdje sada umjesto u prizmi smo uzimali površinu mnogougla, ovdje nam je površina kruga, r na kvadrat pi, plus površina omotača i dobijamo, kada sredimo, pošto vidimo u ova dva sabirka figuriraju nam isti elementi, to je u stvari ova dvojka, imamo kod oba sabirka, imamo r promjenljivu, odnosno poluprijećnik, imamo ovaj broj pi, znači, ako napravimo faktorizaciju ovog polinoma, da kažemo, dobit ćemo uređenu formulu koja glasi površina valjka jednaka je, znači, dvostrukom poluprječniku broja pi i zbira r na plus h visina. To je, znači, da bismo izračunali koliko materijala trebamo potrošiti za konstrukcija jednog valjka. Pa ajde da to direktno primijenimo na jednom primjeru. Izračunati površinu valjka ako je poluprijećnik jednak 5 cm i visina jednako 10 cm. Rješenje ovog zadatka, da krenemo, znači, vidite, obavezno je formula koja smo prethodno izveli, da zapišemo prije da krenemo da radimo. I onda umjesto slova promjenljive koje nam predstavljaju ovu formulu, uzimamo vrijednosti iz zadatka koje nam dao, umjesto r, znači 5 cm, pi i r opet 5 plus 10 cm umjesto h,
Sređivanjem, znači izvršavanjem ove računske radnje, prvo smo završili u zagradi i pomnožili ova dva broja, 10 pi cm puta 15 cm. Daljom operacijom množenja imamo 150 pi cm kvadratnih, znači sada imamo centimetar puta centimetar, zato je ovdje kvadratni centimetar. I umjesto broja pi, pošto ovaj broj nije konačan, je beskonačan, približna vrijednost 150 puta 3,14 cm kvadratnih, kada ovo izračunamo, dobijamo da je približna površina ovog valjka sa ovim elementima koji su dati, da je 471 cm kvadratni. Da još jedan primjer odradimo, pošto češće primjene imamo ono što sam naveo da oko nas su svuda ove geometrijske figure i geometrijska tijela, izračunati koliko nam je fine boje potrebno za bojenje dva ukrasna stuba valjkastog oblika na ulazu školske zgrade, čija im je visina 3,5 metara, prečnika 0,5 metara, ako se zna da sa jednim litrom boje možemo obojiti 2,5 metara kvadratnih. E, kako da ovo rešimo? Znači, krenemo sa rješenjem. Sada, nešto, verovatno, ona formula u prethodnom zadatku se nije pojavila, pa sigurno se pitate zbog čega. Pa vidite, da dodatno nešto se podsjetimo, uloga stuba u građevinarstvu je potpora ili oslonac za jedan dio građevinskog objekta ili zgrade, tako da ovi valjkovi su, znači, osnove ovih stubova su već na nekoj ravni koje ih mi ne vidimo, samo vidimo omotač stubova u ovaj slučaj, pa zato ćemo samo da iskoristimo površinu omotača, trebamo bojati sa finom bojom. E, znači, to je dva, znamo da je poluprijačnik je 5, 0,5 metara i visina stuba 3,5 metara. Računanjem dobijamo, znači, u prvom dijelu da je 3,5 pi metara kvadratni, odnosno približno, kada umjesto broja pi zamenimo njegovu približnu vrijednost, to je 3,14, dobit ćemo ukupno da je površina omotača stuba približno 10,99, možemo to okružiti na 11, to je jednog stuba, pošto smo rekli da na ulazu škole su nam dva stuba. Koliko litara nam treba? Dva puta površina jednog stuba. I dobit ćemo, znači, da je 22, zaokruženo na 11, 22 površina stubova podijelit ćemo sa brojem 2,5, a to je iz zadatka što smo vidjeli da 2,5 metara, 1 litar farbe, znači, može da pokrije površinu, tako da bismo dobili tačno kolika je količina koja nam je potrebna, odnosno upravo izvršavanjem ove računske radnje dijeljenje. Eto, 2,5 dijeljenje decimalnim brojem pretvaramo, znači pomeramo zarez, što u ovaj slučaj 22 pomeranjem zareza bilo jeste 220 podeljeno sa 25, znači za bojenje ova dva ukrasna stuba ispred naše školske zgrade potrebno nam je, znači, oko 8,8 litara farbe. Za domaći zadatak, sada sami da odradite nešto, da matematika, znači, osmi razred, strana 155, zadatak broj 3. Hvala na pažnji i vidimo se sljedeći čas.